građanima, državljanima koji se zateknu negdje u inozemstvu i upadnu u probleme, bilo da se to dogodi njihovom odgovornošću ili iz nekih drugih okolnosti. Ovo je takva situacija u kojima je više od 100 hrvatskih državljana zatvoreno u Grčkoj. Evo, konačno je došlo i taj trenutak da jedan dio njih se vraća. Nadam se da će se to nastaviti u idućim danima i tjednima. Tako da ono što vam mogu reći, obaveze države brinuti o svojim državljanima, što će biti kasnije, to će se riješiti u običajnoj proceduri. Znate li možda da se već svratili neki već od danas? Nemam tu informaciju, ali znam da ih je 20-ak na slobodi i očekujemo ih sasvim sigurno ovih dana.